U prvih 100 dana upravljanja detektirali smo ključne probleme i nedostatke u gradu Varaždinu i preostalih 1360 dana odradit ćemo na najbolji mogući način, rekao je gradonačelnik Varaždina Neven Bosilj. Dodao je da je to dovoljno vremena da se definiraju rokovi izvršenja zacrtanih planova. Naš cilj je i dalje isti, da omogućimo kvalitetan i sadržajan život građanima i da Varaždin ponovno bude primjer dobre prakse, istaknuo je Bosilj. Zatečeno je poprilično zapušten grad na svim razinama, zatečeni projekti bez plana realizacije, potrebne dokumentacije, koordinacije službi, ali izabrani smo da probleme rješavamo, da ih ne trpamo pod tepih i ne bježimo od njih. Definirali smo prioritete sukladno zatečenom stanju i naš cilj je do kraja godine donijeti temeljne akte koje nam nedostaju, provesti reorganizaciju, pokrenuti projekte i projektiranje. Moram reći da nas u ovom trenutku je dočekala jedan projekt sa građevinskom dozvolom. U prvih 100 dana riješen je problem odvoza komunalnog otpada koji ih je dočekao odmah po preuzimanju vlasti, završena je rekonstrukcija ulice Rudolfa Horvata, upućen je zahtjev za ponovnom kategorizacijom Varaždinskog aerodroma, dogovoreno vraćanje duga Areni Varaždin. U ovom trenutku je u tijeku izrada revizije ugovora kao što smo i obećali da ćemo napraviti. Naš cilj je realno smanjenje najamnine za dvoranu koja bi trebala iznositi u svakom slučaju milijunske uštede kroz dugi niz godina koje nam je preostao. To je samo jedan od tih nekakvih kostura iz ormara. Svakodnevno još to srećemo i uskoro ćete biti upoznati s još dodatnim nekim stvarima. Mi smo na prošlom gradskom vijeću, kao što znate, promijenili odluku o parkiranju. Ne da samo da smo je vratili na neki način na onu odluku koja je bila prošle godine donesena od prijašnje gradske vlasti, koja je bila vrlo nepovoljna za naše građane. Mi smo ne samo dodali natrag treću zonu, nego smo i neke ulice koje su bile u zonama naplate do 20 sati pomaknuli na 15 sati i tu smo našli zajednički jezik s koncesionarom. Riješili smo status učiteljica i učitelja u produženom boravku. Sad će naših 36 sugrađana, sugrađanki koji su svakog lipnja dobivali otkaz, a rujnom se zapošljavali, su postali punopravni radnici u osnovnim školama i zaposleni su na neodređeno vrijeme. Učinili smo dostupnim školske sportske dvorane tijekom cijele godine. Povećali smo iznos stipendija za deficitarna zanimanja i uveli smo prvi put ove godine će moći i studenti prve godine dobiti stipendije studenti deficitarnih zanimanja. Pripremljeni su i projekti za mjeru 741, kulturni centar u Gornjem Kućanu i dječji vrtić u Hraščici. Osnovan je gradski odbor za mlade, a intenzivno se radi i na privlačenju investitora. Protekla vlast je prodala 5 zemljišta investitorima u zoni Brezje. Mi smo ih već sada prodali 3. Sljedeći tjedan ide natječaj za novih 5 parcela jer smo našli još novih 5 investitora. Dakle, mi ćemo prodati u prva 4 mjeseca 8 parcela i dovesti 8 novih investitora, dok je cjelokupne protekle 4 godine bilo dovedeno sve zajedno 5 investitora. A gradom će se i dalje upravljati pošteno i odgovorno jer smo građanima obećali promjene, zaključio je gradonačelnik Bosilj.